Lijepom pozdrav naši dragi gledatelji i dobrodošli u drugo ovotjedno izdanje naše emisije Tu oko nas. Kao i uvijek i danas smo vam pripremili zanimljive teme. Evo što vas to čeka u sljedećih 50 minuta. Novinari u Eteru, tema drugih novinarskih dana u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Muzej i sport bila je tema 13. manifestacije Noći muzeja održane diljem Hrvatske. U program i ove godine bili uključeni Vukovarski te Vinkovački muzeji. Nakon božićnih i novogodišnjih blagdana na red dolaze istinske najluđe zabave. Veljača je tradicionalno vrijeme karnevalskog ludila, a tako će biti i u gradu na Bosutu. Počinje Vinkovački karneval. U Vinkovačkoj gradskoj knjižnici predstavljena knjiga Pljačka banke na slavonski način, peti roman književnika Marka Tominca. Čuli ste naše današnje teme, ostanite uz emisiju Tu oko nas. No kao i uvijek, prije nego što počnemo s našim temama, ćemo pogledati najnovije vijesti. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić izjavio je kako vjeruje da je najveći dio lokalnih jedinica do danas donio odluke o odvajanju otpada, a za one koje još to nisu učinile da će kratki rok da to učine kako bi izbjegle penale. Lokalne jedinice, podsjetimo, trebale su do danas 1. veljače donijeti odluku o javnoj usluzi prikupljanja, odnosno odvajanja otpada, a ministar vjeruje da je najveći dio pristupio tom poslu te u idućim danima očekuje da od njih te odluke dostave u ministarstvo. Onima koji to još nisu napravili da će kratki rok da to učine, rekao je Ćorić uoči početka sjednice vlade, upitan što će biti s jedinicama koje do danas nisu spremne na odvajanje otpada, pogotovo se to odnosi na glavni i najveći hrvatski grad Zagreb. Oni koji izbjegnu to napraviti bit će suočeni s određenim penalima koji sami po sebi pretpostavljaju situaciju u kojoj nisu izašli u susret svojim građanima koji žele odvajati otpad i nisu poštovali odluke koje se trebaju poštovati, rekao je ministar. Najavio je da će u sljedećih 15 dana komunicirati s jedinicama lokalne samouprave i zamoliti ih da dostave svoje odluke u ministarstvo, a vjeruje da će one na to pozitivno reagirati. Sedam stanki zatraženo je prije današnjeg zasjedanja Sabora, a teme su bile HRT, aktualna politička situacija, mediji, ovršni zakon, zdravstvo i plutajući LNG terminal na Krku. Saborski zastupnici raspravljaju o dva važna zakona, važna za razvoj poduzetništva. U drugo čitanje stižu izmjene zakona o poticanju ulaganja, a prije toga u prvom će se čitanju raspravljati o izmjenama zakona o unapređenju poduzetničke infrastrukture. Najvažnijom novinom u izmjenama zakona o unapređenju poduzetničke infrastrukture potpredsjednica vlade i ministar gospodarstva Martina Dalić ocjenjuje ukidanje odredbe da jedinica lokalne samouprave ne može zatražiti darovanje državnog zemljišta za poduzetničku zonu ako u krugu 20 km postoji zona čija je popunjenost manja od 66%. U drugo su čitanje stigle izmjene zakona o poticanju ulaganja. Od novina tu su dodatne poticaje za mikropoduzetnike i informacijsko-komunikacijski sektor i posebice aktiviranje državne imovine, davanjem u zakup poduzetnicima na razdoblje od 10 godina bez plaćanja najamnine, ali uz to uvjet da investitor u roku od 3 godine u sam projekt uloži 3 milijuna eura, a da se istodobno vrijednost državne imovine poveća za 50%. Vlada je donijela odluku o pokretanju pregovora o novom kolektivnom ugovoru za djelatnost zdravstva i zdravstvenog osiguranja te imenovala članove svog pregovaračkog odbora. Za članove vladina pregovaračkog odbora imenovani su predstavnici Ministarstva zdravstva, Ministarstva rada i mirovinskog sustava, Ministarstva financija, Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i Udruga poslodavaca u zdravstvu. A na čelu mu je ministar zdravstva Milan Kujundžić. Kolektivni ugovor za zdravstvo prestao je važiti 2. prosinca prošle godine, produženo se primjenjuje do sklapanja novog kolektivnog ugovora, a najduže 3 mjeseca od isteka roka. U sjajnoj atmosferi sportske dvorane Borovo pred više od 2000 gledatelja. Sinoć je odigrana utakmica osmine finala Kupa Hrvatske u kojoj je najtrofejniji hrvatski sportski kolektiv, rukometni klub PPD Zagreb, posve očekivano porazio svog domaćina Sastav Borova rezultatom 40-29. Vukovarci su međutim pružili neočekivano dobar otpor aktualnom prvaku Hrvatske koji je nastupio bez reprezentativaca Vorija i Horvata. Domaći igrač Dominik Šimatić s 9 pogodaka
Hrvatska, bio je najefikasniji igrač utakmice koja je imala humanitarni karakter. Cjelokupni prihod od prodanih ulaznica namijenjen je za troškove liječenja male Vukovarke Maše Čuvalo. Sve u svemu jedna lijepa utakmica, mogu ja sad tu naći milion kritika, ali ostavit ću ovog puta to bez. Tako da jedna fina atmosfera i stvarno oduševljen sam i kvalitetom ekipe Borova i publikom pogotovo. To je stvarno ono doživljaj koji se događa jednom u životu i nama je stvarno bilo drago i to je jedna kruna naše zapravo sezone koja je stvarno dobra ove godine. I mi smo došli tu uživati stvarno i... Jeste li uživali? Pa jesmo, moram reći, priznat stvarno. U početku je malo bilo ukočeno stvarno, ali kasnije smo se malo opustili i to je lijepo krenulo stvarno i bilo je dobro. Vrijeme sutra umjereno do pretežno oblačno s kišom, jutarnja temperatura u unutrašnjosti od 3 do 8, dnevna između 7 i 12 Celzijevih stupnjeva. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo vijesti. Ostanite uz naš program i tijekom dana. Doviđenja. A mi ćemo početi i s našom prvom temom. Nakon što je Hrvatsko novinarsko društvo Vukovarsko-srijemske županije prošle godine s ciljem udruživanja novinara pokrenulo novinarske dane, isti se ove godine održavaju pod nazivom Novinari u eteru. U svom eteru, odnosno studiju, pozdravljam prvo svoju kolegicu, novinarku Plave Vinkovačke televizije, Jasnu Matiju Sabljo. Dobro nam došla. Hvala Marko što si me pozvao. Te novinara HRT Radio Osijeka Davora Lončarića, također dobro nam došao. Također hvala na pozivu. Odmah na početku da vas pitam malo ovako, kako se osjećate s ove, ajmo tako reći, druge strane? Evo jasno, pogotovo ti si do nedavno sjedila upravo u ovoj fotelji. Malo prije sam. Sad smo baš razgovarali i šalili se da imamo tremu. Trema? Je li prošla? To je onako kao u sportu, kad sudac označi početak utakmice, kad prvi put dodirneš loptu, trema prolazi i to je to. Pa tako je, mi imamo, evo jasno, ja dugogodišnje novinarsko iskustvo, tako da je trema nešto što smo davno prebrodili. Uvijek postoji ta jednaka mala pozitivna trema, ali brzo prođe. Ali to je dobro, znači da vam je još uvijek stalo do toga što radite. Naravno, naravno. Pa to je osnova ovoga svega što radimo. Kako bi opisali zapravo svoj posao? Novinarski dani su i pokrenuti s ciljem da se priča o novinarstvu. Kakav je posao novinara? Priča li se dovoljno uopće o novinarskom poslu u današnje vrijeme? Pa ja mislim, Davore, da ako nikad sada se o novinarima priča na sva usta, pa čak u negativnom kontekstu, za sve su novinari krivi, zar ne? Čak i uvijek se priča. I uvijek, da, mi smo za sve krivi. Naravno, ako ne pišemo onako kako to odgovara onima koji budu naši sugovornici, ali mi smo evo na to navikli. Bitno je ostati svoj, novinarstvo je iznimno težak posao, ne znam hoće li se Davor složiti, i nije ono što mnogi misle kada se odluče biti novinarom. Recimo, jedan novinar na televiziji, nije to, ja sam na televiziji pa će me svi sada prepoznavati, pa ja ću ovo, ja ću ono, ne, to je mukotrpan posao. Zapravo, kao i svaki posao, ukoliko želiš nešto postići, moraš sebe davati bezrezervno, ne razmišljajući ni koliko radiš, ni hoćeš li da to dobiti i biti plaćen i tako dalje. Dakle, može li se biti novinar samo za vrijeme radnog vremena? Primjerice, kada odeš kući, dođeš u svoju sobu, prestaješ li biti novinar? To su priče za malu djecu, novinarstvo, to je klizno radno vrijeme. Svi mi želimo u nekom određenom razdoblju imati svoje radno vrijeme, pogotovo žene koje su ostvarile i obitelji i majke su i tako dalje. Ali biti novinarom to znači nemaš radno vrijeme, moraš biti dostupan i tako dalje i tako dalje. Da, ja često kažem da novinarstvo nije samo posao, nije samo struka, nije samo zanat, nego je to zapravo stil, način života. Tko nije spreman na tako silno odricanja, živjeti za svoj posao 24 sata na dan, taj ne može biti novinar. Novinar se ne postaje tako što završite fakultet za nešto, pa ste tada novinar, nego se jednostavno za to rađate. Imate ili nemate predispozicije,
i morate biti spremni od prvog radnog dana pa do posljednjega u bilo kojoj redakciji da radite, da ćete biti uključeni cijeli svoj život, dakle svaki trenutak. Evo, ja sam sad slučajno ostavio svoj mobitel u dva, naravno. Pravi novinar mora imati dva mobitela. Slučajno su jakni, ali inače su stalno uzmene, to su stalno mailovi, stalno dopisivanja, stalno provjeravanja, čitanja, učenja. Ne znam koliko smo mi enciklopedija u životu pročitali, jer svaki novi radni dan je svaki novi radni zadatak. Vam jedno novo učenje, morate se uvijek pripremati. Koliko je bitna ta želja za znanjem kod jednog novinara? Ja ću se samo nadovezati na ovo tvoje, završiti fakultet. Da, koji ti je zapravo samo ulaznica u medijski prostor i ništa više. Znači, onda slijedi dokazivanje. Nedokazivanje. Učenje. Onda slijedi nadogradnja i primjena. I psihičke i fizičke pripreme, tako i visinske pripreme. Ti možeš biti... Često kažu upravo za novinarski posao da je jedan od najstresnijih. Da, i da ljudi najčešće mladi umiru kao novinari. Evo, Jasna i ja se dobro držimo. Jasna i ja smo još ovako živi. Da, težak je stresan je posao upravo zbog toga što je, dakle, ako ćete se pošteno baviti tim poslom, dakle, o novinarima se često u posljednje vrijeme govori u negativnom kontekstu, stalno se sve moguće muke svijeta svaljuju, krivnja se svaljuje na novinare, jer je to tako vjerojatno najlakše. Naravno da je u našem poslu i u našem zanimanju ima ljudi koji svoj posao ne rade dobro, ima onih koji rade osrednje, koji rade pristojno, ima vrhunskih znalaca i majstora, kao i u ostalom i u svakoj drugoj struci. I naravno da se nikad ne smijemo zakačiti na onoga najlošijeg kao primjer, da smo svi tako, da kako da nismo. Isto tako, novinar nije samo onaj tko je otkrio aferu, ne znam, Todorića ili aferu kako neki župan mlati svoju ženu, nego je novinar, ili bilo koju drugu aferu, možda jaču, pompozniju i tako, nego novinarstvo je tako jedna komplicirana, složena struka. Što čini dobrog novinara? Dobrog novinara. Dakle, spremnog na to da nemaš radno vrijeme, da radiš skroz, znači, moraš biti brz, pismen. Znači da ostanu li kod tebe djeca možda ponekad bez večere? Oho, itekako. Itekako, srećom su se sami morali snalaziti. Srećom sad su već odrasli. Već su i odrasli, ali supruga je imala isto dosta stresan posao, tako da su stvarno bili prepušteni sami sebi, baka, servisi, tako, to je dosta pomoglo, to je dakle nemoguće. Ali, kažem, nije to samo, to je svakodnevni rad, rekao sam, svakodnevno učenje. Dakle, vi za svaku novu priču morate ponovno nešto naučiti, a znamo da raznih priča radimo po raznim temama, tako da i od sporta, kulture, gospodarstva, politike uvijek morate biti u tijeku i znati. Ako želite se kompetentno uhvatiti u koštac s bilo kojom temom. Evo, mi smo u elektronskim medijima, ja sam na televiziji, ja sam na radiju, tako da imamo i taj jedan problem brzine. Morate biti, dakle, osnovna pretpostavka da ste pismeni, kakav takav glas i izgled morate da imati da biste se pojavili. Što je nekad bio osnov, nekad glas, je to bilo najvažnije. To je bilo najvažnije, tako je. Dikcija, a tako osim je. Toga, ono najviše što se mora znati, dakle, morate biti precizni, pismeni, točni, provjeravati svaku informaciju i boriti se za istinu, jer istina je onaj koliko je prvi teško glavni danas zakon. Biti točan kao novinar, jer postoje, znamo svi ti, ajmo reći, lobiji nekakvi. Postoje i zamke razne. Neki kažu da je danas lako biti novinar, uzmete Google i vi ste svjetski novinar. I to je najgore što možeš sebi da napraviti. Ali se tu krije, naravno, niz zamki, neposredan kontakt s ljudima, dakle, nismo svi ni za to stvoreni, tu je problem, dakle, neposredan kontakt s različitim ljudima, dobrim i lošim, pametnima i onima koji to nisu. Dakle, vi morate iz svega toga izvući jednu zdravu, istinitu, provjerenu informaciju i ne bude to uvijek baš tako lako. Često vas zavedu, često odete na krivi trag, pa se omakne i pogreška, kad nekad netko i namjerno napravi nekakvu pogrešku, ali to su tako sve sitnice, finese. Teško je ponekad ostati profesionalan, možda iz osobnih razloga. Evo, primjerice, kod tebe, djeca su vrhunski sportaši. Pa teško je, da, teško razgraničiti to privatno od poslovnog, pogotovo mene, drago mi je što djeca su napokon postala prepoznatljivija od mene, pa onda sad kad nasretnu u gradu ljudi kažu, aha, to je onaj tata od onih malih veslača, a ne kao prije što je bilo, to su Davorovi sinovi, a sad to više nije tako srećno, evo, napokon. I teško je, naravno, ja uvijek izbjegavam, nikad mi se nije dogodilo da govorim uopće ja kao o svojoj djeci, da čak ne da pročitam vijest o njima, isto kao što izbjegavam govoriti o veslačkom klubu gdje sam aktivist, o
Slavonskom taburaškom društvu Pavo Kolarić, u kojem sam dopredsjednik na isti način ili ne znam u školskom odboru gimnazije, izbjegavam. Dakle, sukob interesa uvijek moguć, naravno. Kada si pitao kako se postaje dobar novinar, kada sam počela raditi ovaj posao, tada su mi ondašnje moje kolege rekle, slušaj mala, ako si došla s pozicijom da sve znaš, možeš se odmah vratiti odakle si došla. Danas sam bila na Radio Vukovar, Hrvatskom radio Vukovaru i rekla sam i uvijek ću to ponoviti kako sam krala znanje. Znači, ako dolazite sa pozicije da ste u jednoj redakciji susrećete razne profile kolega, ne znam, od sportskih do ljudi koji rade u kulturi i tako dalje, i ako želite ići dalje, mlad ste, željeni ste znanja, imate ideje, ne možete ih odmah realizirati, nema veze. Malo je stavite sa strane, vi učite, vi gledajte, vi kradite znanje. Svatko onaj, ja i danas ne mislim da znam sve, ja i danas mislim da postoji stvari za koje bi treba, recimo, savjet, zašto ne i tebe? Pa znaš da ja, meni to nije problem. Znači, najgore što si čovjek može napraviti je to biti toliko samouvjeren da zna sve, ne znamo niko ništa, moramo se uvijek polaziti od toga da moramo učiti, nadograđivati, međusobno komunicirati ovo što je rekao Davor. U moje vrijeme nije postojao niti mobitel koji ja danas imam sa dvije kartice pa se derem po redakciji, a ova mi blokirala, ona mi blokirala jer vi to znate sve bolje nego ja. Mi smo morali biti vani, mi smo na bani doznavali informacije. Dosadili to učenje s godinama? Ne, pa mislim, nije to učenje, to je jednostavno dio života, ovo što je rekao. To je stil života, to je način. Kako ćeš doznat neke stvari? Ja se družim s ljudima, čuj, staneš, nekad ti možda i nije do priče, ali zaustavite netko i ti baš u tom razgovoru doznaš da je tamo nešto se događa, će se dogoditi itd. itd. Evo ti, dolaziš kod urednika, čuj, čula sam ovo, čuo sam ovo. To je to. Počela si malo prije s ovim kad sam bila mala. Ja kad sam bio mala, recimo, kad su me pitali što želim biti, rekao sam želim biti kauboj. Onda su mi rekli to nije zanimanje, no sada kad pogledam recimo novinarsko zanimanje, to je opet istraživanje, lutanje, da, svaki dan nešto novo. Jesmo li mi možda moderni kauboj? Indijanci. Možemo biti i kao Indijanci. Ali u principu sam htio pitati, kad ste bili mali, je li ovo bilo, jeste li znali da želite biti novinar? Ne, ja sam htio biti pilot. Ja sam bio malo napredniji od tebe, ja sam htio biti pilot. Nikad mi nije pošlo za ruku, iako sam čak i upisao jednu gimnaziju za pilota, pa to tako nije i baš išlo. Slučajno sam se zatekao u ovom poslu. Kada ste evo, da shvatili se pohvalim, da želite biti novinar? Pa kada mi je urednik rekao da lijepo pišem i da bi mogao pisati. Dakle, to je ista stvar učenja. Ja sam došao slučajno, ako već ću osobno pričati o sebi. Evo danas, jasno vjerovalo ili ne, slavim 20 godina na Hrvatskoj radioteleviziji, stalni posao. A inače sam 24 godine na radiju. Došao sam kao mladi student prve godine Osječkog sveučilišta na audiciju za spikere. Dakle, to je bio taj nekakav početak i tako su većina ljudi koji danas rade, moje kolegice i kolege, došli. Dakle, prvo je bio bitan glas, a kasnije kad se kod čovjeka primijeti da ima i afinitete i želje i da je komunikativan, brz, da voli adrenalin i da se može uklopiti u cijeli taj svijet, onda te angažiraju. Da. To je bio tada nekakav normalan put za novinara. I evo, već prošlo 24 godine i neki dan smo baš jučer razgovarali, kolega Neven Knežević i ja i Stjepan Filipović, istog dana smo primljeni za stalno na HRT-u, pa je Neven rekao, imam osjećaj kao da sam tu cijelu vječnost, a ja kažem ja imam osjećaj kao da sam prošli tjedan došao prvi put u ovu redakciju, u ovu kuću i osjećam se jednako tako kao i prije 24 godine, evo i danas. Moram se nadovezati na ovo Davorovo, nisam uopće mislila biti novinar, ja sam sasvim bila u nekim drugim sferama života, glazba je bila moja obsesija i dan danas mi je žao što sve to nisam realizirala, ali ovo što kaže Davor, meni je jako žao i nadam se da mi neće se sad to zamjeriti. Ali nekada da bi uopće mogli biti na radiju zaposleni, konkretno Davor je bio speaker, ja sam primljena, prvo moje radno mjesto je bilo novinar, speaker novinar. Ja sam 7 dana išla na audicije. Znači, bila sam toliko bolesna, temperatura je bila 38, ja sam došla na audiciju i htjela sam odustati.
Meni su ti ljudi rekli da ne odustajem. Znači, tamo su u režiji sjedili, od fonetičara do ne znam nija tko sve ne, oni su osjetili je li to to. Htjela sam zapravo ovo reći. Žao mi što se danas može, danas se čovjek primi u radni odnos, sutra sjedne u studio i vodi emisiju. To se nikada nije moglo dogoditi. To je greška. Posao se mora učiti, sve se mora učiti, mora proći određeno vrijeme, a onda naravno ideš u eter. Evo, ne znam, Davore, to me malo onako žalosti. Kako bi žalosti ocijenili današnji stan? Žalosti me to. Evo, malo si počela na tu temu, kako bi ja ocijenili? Evo, Davore, tebi prepuštam, ipak sam i ovo je moja kuća, ti si naš gost, pa. Da, i rekli smo, to je pravo pitanje, je li za Hrvatsko novinarsko društvo, jer sam, evo, igrom slučajno i predsjednik ogranka HND-a na Radio Osijeku i predsjednik županijskog vijeća novinarskog HND-a u Osječko-baranjskoj županiji. Teško je govoriti onako općenito o stanju. Ja sam zapravo načelno s tim materijalnom stranom ljudi koji rade u ovoj našoj struci nezadovoljan, jer su svi potplaćeni definitivno, pogotovo mi koji smo regionalci ili lokalci, puno manje plaćeni od novinarskih zvijezda, ako ih tako možemo nazvati, od kolegica i kolega u Zagrebu. To je prva stvar na koju moramo biti definitivno kritični. Ali s druge strane moram biti zadovoljan, nezadovoljan sam zbog toga što malo uopće ima novinara u ovim našim krajevima, jako malo dopisništava, sve se svelo na jednog, dva čovjeka i velike medijske kuće, dnevne novine, imaju za cijelu Slavoniju i Baranju, ne znam, dva ili tri čovjeka, što je sramotno, jer se time šalje poruka, vi ste jeli daleko od vatre, pa niste ni ništa zanimljivo, dok s druge strane kad nešto postane ovdje tema, onda svi se hvataju. Onda ste potrebni. Tada smo svi važni, značajni, važni od, ne znam, ljudi sa CNN-a. S druge strane, sam zadovoljan kad su u pitanju te medijske slobode, jer danas stvarno živimo na nekom potpuno drugom vremenu, 90. 80. ili 70. godine su daleko iza nas. Danas se ne može ništa tako lako sakriti. Može pokušati se manipulirati novinarima i medijima, ali sve je to kratkog vijeka, jer definitivno danas živimo u jednom boljem društvu, nesavršenom, ali definitivno boljem nego što to bilo prije 10, 15 ili 25 godina. Prepoznaje li publika možda to? Publika, nažalost, uopće ne drži do novinara, do naše struke. Konkretno kad je radio u pitanju, publiku zanimaju samo zabavne pjesme i to po mogućnosti sumnjive kvalitete. Na televiziji ih zanimaju samo lake stvari, da. Big Brother i takve. Laki sadržaj. I ti lakši sadržaji, nažalost, publika danas sve manje čita, sve se manje obrazuje, sve manje prati. A nama je posao, osim da informiramo, dakle, ne samo da otkrivamo velike afere, jer mi to ne radimo, niti imamo vremena ni prostora za to, a hvala Bogu nije afera, nego je naš posao definitivno da nekako usmjeravamo ljude, da im pokazujemo put, da im prepričavamo, pojašnjavamo neke stvari, neka društvena kretanja, informiramo ih prije svega, ali nam je važno da ih educiramo, pa i zabavimo. E sad, sama je stvar kako se te tri stvari od obrazovanja, zabave i informiranja, kako se poslože u nečijoj novinarskoj glavi ili uredničkoj glavi, samo je u tome stvar, s tim što naravno publika, nažalost, evo, najviše voli se uz medije zabavljati, a najmanje voli naučiti. To je na tragediji. Počeo si nam sada malo s tim razlikama lokalni i nacionalni mediji. Jasna, svojevremeno si radila i u nacionalnom mediju, sada si već duže vrijeme ovdje. Da, radila sam na dva nacionalna medija. Ma, vidi, sad sam se već malo, moram priznati, umorila od takvih pitanja. Često me to pitaju. To je neusporedivo i mislim da se to ne treba uopće uspoređivati. Jednostavno je neusporedivo. Ja sam i danas to rekla na radiju. Gdje god radili, bio to neki portal, bio to tisak, bili nacionalni mediji, lokalni mediji, moj savjet je, a eto imam nekog iskustva, kada krećete onaj svoj ruksak koji nosite sa sobom, stavite svo to iskustvo, ponesite sa sobom i vadite onda kada vam to bude potrebno. Svagdje čovjek nešto dobije, nešto izgubi i to treba tako gledati. Konkretno, ja sam ovdje dobila kad sam došla jer radim, recimo, koliko god to bilo teško, radimo, ajmo, nije to onaj klasični dokumentarni program, dokumentarna emisija, ali ide u tom smjeru, rekao bi jedan naš kolega, to je igrana forma. Ali evo, recimo, ne bi to mogla
pretpostavljam raditi tamo gdje sam bila, jer je to bilo je dopisništvo, konkretno informativa se radila. A mislim da svi koji rade ovaj posao u jednom određenom dobu svojeg zažele se maknuti iz informativnog programa koji melje i biti tako u tom dokumentarnom. Ja sam inače bila sklona tome i radila sam radijske reportaže. Mislim da mi se neće ostvariti želja da samo isključivo to radim, ali Bože moj, idemo dalje kroz život. Problem je taj glavni novinara što se nema vremena, što je svijet postao prebrz, što evo i nas, čak iz televizije i radija, neki noviji mediji, poput interneta, društvenih mreža, prestižu lagano, brži su nas ili barem misle da su brži. Iako i to zamka bude tu koje čega, koje kakvih informacija koje ne bi trebale uopće se pojaviti u bilo kojem mediju, pa ni na internetu i na društvenim mrežama. Ali ja sam imao tu nesreću evo, da nikad nisam imao priliku u svojih ovih 24 godine se baviti upravo kraljicom novinarstva, što je reportaža. Jer za to nikad nije bilo vremena. Ja sam bio ovako dnevni informativac, onaj pod najjačim pritiskom, tako da imam najjače fizičke ove pripreme i psihičke da se održim. Mi sad stalno pričamo o našem pozivu u novinarstvu. Ono što gledatelju mi prezentiramo, bilo da to radi Davor na radiju ili nas dvoje na televiziji, moramo reći da iza toga stoji također jedna vojska ljudi iz tehnike. Mi smo ti koji smo eksponirani, posebice na televiziji. Davor je svojim glasom i njegove kolege na radiju. Ali, da ne pokupimo sve zahvale. Ne, htjela sam ovo reći. Ali u režiji su ljudi, recimo na radiju, koji su jako važni. Čujte, ako on njegov glas oboja tog trenutka, jer ne voli Davora na način na koji oboja, pa ja mislim da će malo vampirski to zvučati. Ako meni moj snimatelj ne snimi onako kako bi trebao snimiti tu moju, kako bi mi to rekli, igranu formu, i kolega u montaži to ne napravi kako treba. Znači, ako mi ne dišemo svi zajedno za taj proizvod koji se zove, nebitno, niski stat, nema od toga ništa. Tako da, ovaj naš posao je, ja bi najrađe volila, kako vi to mladi kažete, ono, da sam ja, kako vi to kažete, one man. E, ja bi volila majke mi biti, to jer očito sa ovoliko staža još nisam naučila. Jako je to važno. To je jako važno. Da nema vremena, ovo što smo rekli prije par minuta, nekoliko puta, nema vremena više baš ni u našoj emisiji za ovu temu. Ovo završimo, možda zaključimo u pozitivnom tonu, prisjetimo se kratko, to jest vi se prisjetite vaših najljepših, možda zapravo jednog najljepšeg trenutka, terena, priloga. Pa ja ne mogu izdvojiti najljepše. Bilo je jako, jako lijepih terena. Svaki teren je nosio nešto lijepo. Ja inače iz života uvijek nastojim izvući nešto lijepo, pa iz onih ljudi koji me nekad povrijede u životu, ja pokušavam to tamo negdje staviti, a to lijepo van. Bilo je jako puno lijepih terena, kako radijskih, tako televizijskih. Ono što je, što bi, ma ne mogu niti jedno ništa. Teško je to izdvojiti u našem poslu, kada neto se radi, ajmo uvjetno reći, u nekim običnim poslom, nekim zanimanjem, pa se bavi nečim kao hobijem, nešto će u životu svome izdvojiti. Naš posao i tvoj, jasnini moj, je takav da, evo konkretno u ovom slučaju, 24 godine svakodnevno proizvodnje neke nove priče. Velike, male, sitne, skromne, bilo kakve, ali se sjetiti nečega. U 24 godine svakodnevnih priča je uistinu nemoguće i što god bih izdvojio bilo bi dosta neobično, jeli? Mogli bi se sada, morao bi se nekoliko dana pripremati i skicirati. Ne, pamtim dosta, ali ne bi stvarno mogao nikad ništa izdvojiti. Onaj problem što je najvažniji kod nas, s kojim evo, svi susrećemo, je taj to neko prokletstvo novinarskog zanimanja. Kad vi nešto kažete, što god to bilo, ako ja kažem o Jasninoj haljini da je prelijepa, 100 ljudi će reći da sam u pravu, 100 ljudi će reći da nisam u pravu. Tako isto ako za nekog političara kažem da je pogriješio, ne, 100 ljudi će reći da sam u pravu, 100 ljudi će reći da nisam u pravu, i to naše prokletstvo. I treba uvijek biti oprezan, jer i uvijek ste tako u tom nekakvom strahu, uvijek će vas netko zgaziti, pogaziti, izvrijeđati, poniziti. Ono, pritisaka je uvijek bilo i uvijek će ih i biti. Bez obzira jeste li vi napisali, ne znam, sad sjećam se, zadnji put je bila, kad sam ja slučajno čak i privatno stavio na Facebook s jedne
predstave za Dan grada Osijeka gdje je bačeno perje. Dakle, i tu je bilo prosvjeda jer sam ja napisao da je to perje, a ne umjetni snijeg. Mislim, i onda to su bile, dakle, to tolike silni napade. Čovjek ne bi vjerovao od čega se, za što se ljudi hvataju. A pogotovo ako nekoga proglasite ili dokažete da je kriminalac ili ne znam što, naravno da morate biti spremni, ali to se, dakle, vježba i priprema da ćete dobiti po repu, odnosno neko pokušat će vam dati po repu, ali se uvijek treba znati s tim nositi. Dakle, pritisak uvijek je bilo od gospodarstvenika, pa sjećamo se vremena, evo sad Ivica Todorića više nema, više nije aktualan u tom smislu, ali je postojala jedna decenija, ajmo tako reći, da se nije smjelo nikada ništa u većini medija napisati negativno o Agrokoru, jer jednostavno vašem... Tako je, jer je veliki, ogroman broj medija zapravo živi od novaca koje su dobivali od reklama Todorovićevih raznih tvrtki. Ali i tome je došao kraj. Dakle, uvijek postoji negdje nekakav kraj. Nama je najvažnije da profesionalno radimo svoj posao, da se vodimo za onim da je istina prvi najvažniji zakon koji nas zanima, da moramo biti, evo, dakle, fizički i psihički uvijek spremni na te neke adrenalinske šokove svakodnevne i svakosatne, ako možemo tako reći, i da radimo svoj posao u skladu sa novinarskim etičkim načelima, to je onako nekako najvažnije. Sad netko nekakvu kombinaciju sebi napravi, nekada to bude uspješno, nekada manje, ali Bože moj... Kako ide ona vježba? Kaže, kada daš tekst u emitiranje, odi na ogledalo i pogledaj se. Ako nemaš potrebe u to ogledalo, što? Onda si valjda odradio posao. Meni su najdraže, evo sad, one priče o malima, velikim ljudima, priče u kojima si nekome pomogao, priče u kojima si nekome izvukao osmijeh na lice i priče koje ostaju i ti ljudi ostaju u vašem životu i kad se sretnete, malta ne razgovarate kao da ste već prijatelji i to je evo također prednost ovoga posla, a politika, političar i sve ono što ovaj posao nosi jednostavno treba prihvatiti kao dio posla i i svaki dan obuči se tako da možete završiti i u kazalištu na premijeri, a bome i u njivi i u štali, jer nikad ne znate gdje će vas posao tog dana odvesti. Tako da je i tu taj slučaj tog stresa je li na poslu, nikad ne znate hoćete li biti na minus 15 ili na plus 30 u nekakvom zatvorenom prostoru. Tako da, zato ima onih pad, znaš, onih veličanstvenih riječi koje ti pomognu onako da se ispušiš. Jedan moj kolega je uvijek nosio u gepeku kravatu. Dakle, nikad nije znao i kad odjene bilo kakvu košulju, ali kravata je uvijek bila u gepeku jer nikad ne znaš kada će ti zatrebati. Da, no moram reći ipak da mi sva ta iznenađenja na koncu volimo. Nadam se da smo lijepo predstavili evo našim gledateljima i dobre i loše strane novinarstva, da smo možda nekog od mlađih i zainteresirali da postane novinar i na kraju ipak moram reći da je to zanimanje koje svi mi ovdje volimo i koje... Atraktivno je, da. To je definitivno. Dabore, atraktivno je. Znaš što voli Marko najviše? Priča o lovcima. Nećemo sve izdavati. Došli smo do kraja našeg gostovanja. Hvala vam još jednom. Hvala tebi. Hvala Marko. U organizaciji Hrvatskog muzejskog društva diljem Hrvatske održana je 13. manifestacija Noć muzeja. Ovogodišnja tema bila je muzej i sport. U program su i ove godine bili uključeni Vukovarski muzej te naravno Vinkovački muzej. Deveta Noć muzeja u Vinkovcima pokazala je da je muzej postao mjesto čuvanja tradicije, društvenog okupljanja i druženja građana. Kad sam u Vinkovcima, volim pogledati naš muzej i evocirat malo uspomene i sve ostalo što se vidi tu u muzeju i uvijek nešto vidiš novo, a i sreteš ljude. Puno mi znači jer uvijek nešto novo vidim, uvijek nešto novo naučim i mislim da je to nešto što treba održavati i njegovati. Evo, lijepo je večeras biti u muzeju, vidjeti ovako prepun muzej, ali isto tako i iskoristiti priliku da možda i sve one koji nisu bili da ih večeras dovedemo, da stvore tu ljubav prema muzeju, prema povijesti našoj, da evo dožive sve ove eksponate koji su ovdje izloženi. Gradski muzej Vinkovci u suradnji s drugim institucijama i ustanovama potrudio se ponovo pripremiti bogat program. Ovogodišnja tema je muzej i sport, a bilo je i drugih sadržaja. U etnološkom postavu bila su događanja vezana s
tehničkom školom Ruđera Boškovića, zatim filatelistička izložba u suradnji s našim Hrvatskim filatelističkim društvom Vinkovci. Zahvaljujući kulturno-umjetničkom društvu Slavko Janković iz Šiškovaca, u noći muzeja nije nedostajalo niti pjesme i plesa. Osim u muzejskim odjelima, noć muzeja obilježena je u Galeriji likovnih umjetnosti Slavko Kopač. Svi naši prostori zgrada galerije ima jednu vrlo zanimljivu izložbu. Kolege u arheološkom odjelu i postavu osmislili su svoje programe. Ova je godina po nečemu i posebna. U noći muzeja svoje vrata otvorio i Arhivski sabirni centar. Evo, uređen je prostor, je do kraja završen. Još uvijek nismo svu dokumentaciju preselili, ali drago mi je da je to baš i u ovom prostoru, da je to ovdje, jer nekako to i je poveznica sa muzejom, sa prošlošću, sa svim onim što nam je potrebno. A već tradicionalno, osim u Vinkovcima, zanimljiv tematski program u noći muzeja bio je po 10. put i u Vukovarskom muzeju. Pa to je prekrasna akcija, upravo smo se vratili, supruga i ja sad iz muzeja Vučedolske kulture. Obično smo naš gradski muzej koji je fantastičan. Pa jako lijepo, evo baš sad sam bio u muzeju Vučedolske kulture i jako mi se svidjelo, odlično. Evo sad nakon dvorca Elci idemo i u Vinkovce i pohvalno, pohvalno, super. Pa eto, sad sam tek došao, pa pun sam dojmova na prvi trenutak. Inače sam isto član Hrvatskog svjetskog kluba Vukovar, pa drago mi je da smo mi ovdje izložili svoje, zapravo svoji naši predstavnici došli i izložili svoje dresove i svoje prikazali rezultate Hrvatskog svjetskog kluba Vukovar kroz povijest. Upravo na temu sporta smo imali prilike malo pokazati našim sugrađanima i svim gostima koji su došli tu poveznicu između najranijih sportova, također i sa onom sportskom današnjom pričom Vukovara. Uz gradski muzej obilježavanju se i ove godine priključio i Muzej Vučedolske kulture, također uz raznolike sadržaje. Prošle godine je bila tema glazba, ove godine je sport. Zasad smo jako zadovoljni odazivom. Imali smo radionice za djecu, imali smo desetoboj vučedolski takozvani i još svi naši posjetitelji koji dođu dobili su jednu osmosmjerku, jednu pitalicu gdje traže, tako kažemo, vučedolsko blago i na kraju ćemo izvući najsretnijeg posjetitelja i njega ćemo nagraditi. Ono što je sigurno, jedinstvena noćna manifestacija posvećena muzejima i na području Vukovarsko-srijemske županije tijekom godina dobila je svoje stalne obožavatelje, a svake godine priključuju se i novi zaljubljenici u muzejsku baštinu. Svakako lijep prizor kojemu smo svjedočili ove godine jeste sve veći broj mladih posjetitelja, čak i iz drugih županija. Zaista jako puno mladih je došlo, što nam je jako zanimljivo i jako nam je drago i eto, drago nam je da upravo i ove godine smo toliko dobro posjećeni. I da je to zalog sigurno u budućnosti naše nove publike i da naši sugrađani itekako onda razvijaju svoju svijest o vrijednostima grada u kojemu žive. Iz muzeja odlazimo na karneval. Karnevalsko ludilo počinje i u Vinkovcima, Ključeve grada. Uskoro preuzima Vesela družina. Više o ovom reći će nam moji gosti. Predsjednik udruge Vinkovački karneval, Ljubo Karaman, dobro nam došli. Hvala na pozivu i hvala što ste nam omogućili da prezentiramo program 21. Vinkovačkog karnevala. Te Marija Alesandrić, voditeljica pobjedničke grupe prošlogodišnjeg Vinkovačkog karnevala. Dobar dan. Evo, kao što sam rekao, možete nam vi, gospodine Karaman, na početku odmah reći, Vesela družina uskoro preuzima grad. Tako je, preuzimamo u petak, znači sutra preuzimamo Ključeve grada u 18 sati. Ako bude vremenski uvjeti dobri, bit će u pješačkoj zoni gdje će biti preuzimanje ključeva i izbor pokladnog gradonačelnika. A u slučaju lošeg vremena sve ćemo preseliti u veliku gradsku vijećnicu. No, ključeve svakako uzimate. Ključeve uzimamo, znamo da je blagajna prazna, da se ne možemo kreditno zadužiti, ali šta možemo, moramo prihvatiti. Tako je bilo i prošle godine. Tako je bilo i prošle godine. Nismo dobili ništa novaca smo i ostavili. Veselo je bilo. Jeste, veselo je bilo. Taj naš jubilarni 20. karneval završio je
ove godine, 27. i 28. siječnja, kad je pobjednička skupina 20. Vinkovačkog karnevala predstavljala grad, županiju i sam udrugu Vinkovački karneval na cvjetnom opartijskom korsu. Pobjednička grupa, možete nam vi više malo reći kako je to izgledalo. Evo vidimo ovdje dijelove pobjedničke grupe. Tako je, mi smo se prošle godine po prvi put odlučili sudjelovati u Vinkovačkoj pokladnoj povorci i u sklopu našeg projekta 250 godina naše škole, odnosno moje školi s ljubavlju, odlučili smo se kao kruna našeg projekta izraditi kostime u čast Zrinskima po kojima naša škola nosi ime, a oni su ujedno i veliki zagovaratelji glagoljice, pa se samim time i nametnula tema naših kostima. Ono na što smo posebno ponosni je da su naši učenici zaista samostalno izradili ove kostime. Podsjetimo malo koji su to bili učenici, koji razred. Tako je, to su tada bili predškolci i učenici 3. i 4. razreda, a ove godine su to već prvašići 4. i 5. razred. Oni su sudjelovali u Opatiji na pokladnoj povorci i to im je zaista jedno prekrasno iskustvo i dokaz da se sav onaj njihov predani rad, trud, zalaganje nagradio, prepoznao. I ono što je još važnije nama učiteljima bilo da smo im pokazali da se to, da to biva prepoznato i da to izgrađuje njih kao osobe i više cijene svoj rad, više cijene naš rad i zapravo baš su sretni, ispunjeni i ponosni jer nisu do sada imali prilike doživjeti nešto tako jer Opatija je taj vikend zaista živjela u karnevalskom duhu. Ono što je njih posebno fasciniralo da smo u subotu navečer šetali po gradu, bile su naznake karnevala, ujutro su se u nedjelju probudili pjesma, baloni, kostimirani ljudi, čak se i publika kostimirala. Evo to, kako je publika reagirala na njihov? Da, ono što nas posebno veseli, evo i udrugu i gospodina Ljubu i nas, da jako smo zamijećeni bili. Zato što su naši kostimi do sad neviđeni, a znamo da je to područje Opatije, Rijeke, odnosno Istre, područje u kojem je glagoljica zaživjela i koji danas njeguju tu tradiciju, odnosno glagoljicu kao nematerijalnu duhovnu baštinu. Tako da su nas zaista zaustavljali, prepoznali tu vrijednost, čak su htjeli otkupiti naše kostime, ali evo nismo im dali, ali će nam još trebati. Tako da mislim da zaista smo bili zamijećeni i da nam je to poticaj da i dalje radimo i evo do godine ćemo se opet prijaviti. Ove godine ne možete sudjelovati u tom natjecateljskom karakteru, no ipak ćete sudjelovati. Tako je, ove godine ne možemo sudjelovati. Povesti povorku. Tako je, ove godine ćemo povesti povorku, iskupljati iskustva i ideje za do godine. Evo malo da nam još kažete kako je uopće došlo do te ideje da se umaskirate u glagoljaše. Naša škola je ujedno i eko škola, tako da je svaku ideju koju smo uzeli u razmatranje bilo... Je li to došlo od učenika ili? Ne. Tu smo ipak kolegica koju moram pozdraviti ovim putem, jer je dio njena zasluga, Nevenka Škrabo. I ja smo kroz razgovor, ali i interakciju s našim učenicima, započeli s proučavanjem glagoljice. I vidjeli smo da je njima to pismo jako zanimljivo. Čak su njihovi komentari bili da im je to izgleda jako bajkovita slova. I tu smo mi zapravo se počeli više zanimati s glagoljicom i kroz dvije godine rada na glagoljici i upoznavanju pojedinih slova i abecede je došla ideja da bismo mogli zapravo izraditi i kostime. A onda kao eko škola smo se potrudili da naši kostimi budu reciklirani, odnosno da iskoristimo materijale koje imamo, koje smo već negdje upotrijebili, a sada smo ih ponovo izvukli od negdje i upotrijebili za izradu ovih kostima. Glagoljaši, prilično jedinstvena maska. Da, jedinstvena maska i mi smo bili iznenađeni. Ali... Prijašnjih godina nije bilo baš tako? Pa nema. Nema glagoljaša. Da, nema glagoljaša, ide se na bajke, znači mašti je sve dozvoljeno. Jedino što naša udruga, znači Vinkovački karneval, da se djeca ne smiju u političke svrhe. Znači, bilo kakva politička poruka ili nešto, oni se diskvalificiraju odmah. Imali smo jedan slučaj, ali davno je, pa je prošao. Znači, nema politike. Nema politike. Mašta, djeca, ima toliko stvari koje djeca mogu napraviti i to je toliko široko područje da politike zaista ne treba u karnevalu. To je za odrasle karneval, oni mogu, sve im je dozvoljeno, a malima ipak. Koliko malih će biti ove godine, znali se? Zna se, znači mi imamo ovo što je do sada prijavljeno, natjecateljski dio je 18 grupa i 4 grupe koje nisu natjecateljske, koje idu.
Najudaljeniji su iz Vukojevaca, iz Antunovca i imamo iz okoline Vinkovaca, Komletinci, osnovna škola, Privlaka, mislim. Da. S tim da se oni još mogu prijaviti i sutra, znači, ali danas je bio taj zadnji dan koji ulaze u naš katalog. Veljača je, možemo to slobodno tako reći, mjesec karnevala. Koja je uopće čar karnevala? Čar karnevala je da se maskirate, da proživite jedan život iza maske. Mi volimo to gledati kad odemo u Opatiju i taj donji, dole oko Rijeke, oni žive. Znači, tu je stvar i obitelj, cijela obitelj kad dolazi prvi mjesec, on ide se u kupovinu spužve i cijela se obitelj maskira. Nažalost, mi ovdje uspijevamo male maskirati, ali odrasli to jako, jako teško ide. Zbog čega se možda ne priključuju? Pa ne znam, možda neki stid, ja ne mogu reći. Mi smo pokušavali na mnogo načina, nekad smo imali tu cibalitansku noć gdje su se ljudi samo trebali obući u nešto drugo i biti gosti cibalitanske noći i to nam je jako teško išlo. Mm-hmm. Jednostavno ovo područje kao da je zaboravilo da se nekad kad smo bili mladi da smo išli od kuće do kuće maskirani, pjevali i dobijali jabuku, neki slatkiš i sve to skupa. To je tradicija koja se gubi polako. Koja se gubi i mi to nastojimo koliko toliko održati ovdje i sa tim natjecateljskim karakterom. Mi smo jedini karneval kojeg ja znam koji ima natjecateljski karakter, ima neku svoju nagradu. Mm-hmm. Baš zbog toga da privučemo djecu, što više djece, da postanemo jedan regionalni dječji karneval. I kroz djecu kad odrastu da oni budu ti nositelji tog velikog karnevala koji će, ja se nadam, jednom zaživiti kod nas. Mm-hmm. Nagrada nam je odlazak u Opatiju, to smo već spomenuli. Tako je, nagrada je odlazak u Opatiju. Mi smo imali... Ko odlučuje o pobjedniku? Imamo žiri. Mm-hmm. Znači, Dubravko Mataković, predstavnica, ja ne mogu sad sjetiti koji je pedagog, i iz turističke zajednice. Neovisan žiri koji gleda, pokušali su i pitati koji im je kriterij, oni su rekli mi kad vidimo, mi znamo da je to to. Tako da jednostavno mi pustimo žiri da oni pregledaju, ja tek kad završi karneval saznam ko je pobjednik. Što su rekli prošle godine, zašto baš glagoljaši vama? Pa evo, koliko smo uspjeli saznati od žireja, da jednostavno što pogledali su se, rekli to, znači, je to. Znači, bilo je baš tako. Da, bili smo upečatljivi, drugačiji i to je ono što je gospodin Mataković rekao, kostimi su imali neku estetiku. A to nam je bio cilj kod djece, ne samo da se maskiraju, nego da ih estetski osvijestimo, mm-hmm, da likovno poradimo s njima, da promisle zašto taj kostim, kako ga najbolje izraditi, tako da imamo nekakvu poruku malo dublju. Pošaljimo još za kraj poruku, točno vrijeme, kako će nam izgledati malo taj raspored karnevala. Znači, imali smo jedan sastanak sa svim voditeljima grupa koji su do sad sudjelovali na Vinkovačkom karnevalu, saslušali njihove prijedloge, tražili su da oni najmlađi, najmanji idu prvi, što smo mi prihvatili, tako da će, znači, poslije pobjedničke skupine ići oni najmanji, pa prema onim najvećim. Počinje u 11 sati. Mm-hmm. Kroz grad. Ove godine uključio se promo Cibale, znači firma grada, koja će preuzeti onaj drugi dio koji mi ne možemo, jer smo mi neprofitna udruga, tako da će biti kućice, bit će gastro ponuda, bit će Luna Park, tako da će jedan veći nivo se pokušava digniti taj karneval da bude što više. Tko nam ne može doći već rano, dokad će nam trajati? Znači, imamo karneval, velika povorka je četvrtog, tjedan dana prije nego što smo prije radili, iz jednog razloga da nam mogu doći dječje skupine iz ostalih mjesta koje tog 11. imaju u svom mjestu karneval. 10. veljače je subota u 22 sata, u Vanili veliki maskebal za odrasle, bogate nagrade. I 13. u 18. sati Trg Vinkovački jeseni. Imamo spaljivanje bušara, krivica za sve i vraćamo ključeve i praznu blagajnu. Pametno s blagajnom. nemamo ni financijera jer je blagajna prazna. A ako nešto ušićarimo, dobro je. Biće veselo, vjerujem, kao i svake godine prije. I hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vama što ste nas pozvali da možemo prezentirati.
A s Vinkovačkim karnevalom mi smo, naši dragi gledatelji, došli do kraja naše današnje emisije. Lijep vam pozdrav i ostanite i dalje uz program naše televizije.